Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. U današnjoj recenziji Casino slot igara govorimo o igri pod imenom Dance Party. Kao što joj samo ime kaže, tematika ove igre je plesna, a to dokazuje glazba u igri, ali i ovi simboli koje vidite. Poput mnogih drugih slot igara, tako i ova posjeduje Wildly Scatter simbole. Wild ima onu dobro nam znanu funkciju mijenjanja bilo kojeg drugog simbola osim skatera, kako bi igračima povećao šanse za dobitkom, dok skater simboli mogu osigurati bonus vrtnje. Kako bi do bonus vrtnji došlo, igrač mora u svakoj od 5 rola otvoriti po jedan skater simbol dijamanta, a realno govoreći to u ovoj igri nije nimalo lak zadatak. No to ima smisla budući da su bonus vrtnje potencijalno jako isplative jer imaju progresivni množitelj. Za one koji ne znaju, progresivni množitelj je množitelj dobitka koji se povećava sa svakom idućom vrtnjom, a njega možete vidjeti ovdje iznad samih rola. Bonus značajka ima 15 vrtnji, a nakon svake će se množitelj dobitka povećati za 1. To znači da će u zadnjoj vrtnji on biti na vrijednosti od čak 15, tako da ako u njoj ostvarite neku dobru vrtnju, ona bi mogla biti jako isplativa. Kao i uvijek, bitna značajka igre koju smo istražili je RTP, a on za ovu igru iznosi zaista odličnih 96,5%. Teško je danas pronaći slot igru koja ima bolji RTP od ove, posebice ako uzmemo u obzir da je neki maksimalni RTP slot igara danas oko 97%. Ovu igru bismo preporučili svima koji traže neke bogate značajke u slot igrama, a uz to i jednostavnu igru bez previše kompliciranih pravila. Što se ove recenzije tiče, to bi bilo to, a za više ovakvih sadržaja se pretplatite na naš kanal. Pozdrav do idućeg videa.